Videographer koji luta hodnicima Sabora i koji se gotovo pa otvoreno nudi, pretpostavljam da je on prvi u redu, a možda se nađe još netko, iako kažem, kada i oni sigurni jučerašnji partneri danas su na korak od izlaska iz vlade, ako im svi, a poprilično su veliki apetiti, ne budu zadovoljeni, onda je teško vjerovati da bi se netko u ovakvom političkom trenutku, ovakve kompromitacije vlade, odlučio tek tako dati svoj potpis da ta vlada nastavi dalje. Podsjetit ću da se čak nema koga ni ponuditi za ključni resor u državi koji se prepustio moralno kompromitiranom HNS-ovcu koji živi u stanu od 112 kvadrata. Dakle, takva je panika u redovima HDZ-a. Oni očito sada dobro znaju da je pristajanje uz HDZ-ovu vladu danas i zauzimanje nekad željene političke fotelje ministra danas gotovo sigurna karta za Remetinec sutra. Gdje su se svi HDZ-ovci sakrali? Zašto ne stoje u redu da bi pokazali svoju odanost stranci i volju za popravkom stanja u državi tako što se natječu tko će biti novi ministar? Ako je Čuraj bio prvi izbor za ministra, onda možemo samo zamisliti koliko će kompetentna biti njegova zamjena, odnosno drugi izbor.